Vrijeme da u Otvorenom, poštovani gledatelji, kratko progovorimo o namjeri osnivanja umirovljeničkog bloka, potencijalno snažne grupacije koja cilja na glasove više od 1.100.000 umirovljenika u Hrvatskoj. Doduše, Hrvatska stranka umirovljenika u Saboru je s respektabilnog kluba na zadnjim parlamentarnim izborima svedena na jednog jedinog zastupnika koji je prije nekog vremena odlučio napustiti vladajuću koaliciju. Ime mu je Silvano Hrelja, nije se pojavio na današnjem skupu na osnutku dakle tog bloka umirovljeničkog, ali došao u studiju Otvorenog, gospodine Hrelja. Stranke umirovljenika su na prethodnim parlamentarnim izborima dobile 122.000 glasova. Da su bile zajedno, imale bi najmanje 5 zastupničkih mjesta u Saboru. Na kraju su spale na jedno. Hrvatska stranka umirovljenika bila je najveći gubitnik izbora. U Hrvatskoj postoji čak 7 umirovljeničkih stranaka koje su do sada u međusobnoj konfrontaciji zbunjivale svoje birače i bespotrebno jedna drugoj otimale glasove i onemogućavale da prijeđu izborni prag. Otimanja glasova na sljedećim izborima ne bi smjelo biti. To će im omogućiti za sad samo načelni dogovor o suradnji stranaka umirovljenika, koji bi s vremenom trebao postati umirovljenički blok. Do kraja zastupamo provedbu odluke Ustavnog suda od 12.5.1998. godine i da se ne dogodi među nama da je neko osporava. Dogovor među umirovljenicima potaknula je Matica umirovljenika. Konačan blok koji bi iz njega trebao nastati činit će sve stranke umirovljenika. Cilj ovog bloka biti će jedino borba za što bolji život hrvatskog umirovljenika. Prosječna mirovina u Hrvatskoj malo je više od 2000 kuna, po čemu je 1.150.000 umirovljenika na samom dnu Europe. Mi tvrdimo da nema ugroza egzistencijalnih i socijalnih prava umirovljenika, a da prethodno nisu ugrožena prava radnika. Stoga je za stranku umirovljenika upravo radnik i borba za radnička prava temelj i uporište u borbi za umirovljenička prava. Mirovina mora biti dovoljna za dostojan život, a to znači da ona mora biti u visini 70% prosječne plaće u Hrvatskoj, poručili su. Mi tvrdimo da mirovina stečena dugogodišnjim izdvajanjem u mirovinski fond nije niti smije biti tretirana kao socijala. Problem je taj da je žalosno da čovjek nakon radnog vijeka, sprovedeni 40 godina staža, ne može pristojno da umre. Dogovor za bolji život umirovljenika za sad jedino nije potpisao predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika, zbog, kako je rečeno, prekasno poslanog poziva. Smatram da je ovo, što je rekao i moj kolega, povijesni skup koji ćemo podržati. Međutim, zbog procedure koju Hrvatska stranka ima iz statuta, mi nismo u stanju za 24 sata sazvati naše organe da bih to potpisali. Silvano Hrelja, predsjednik HSU-a, ujedno i jedini saborski zastupnik umirovljenika, nije se ni pojavio na današnjem potpisivanju dogovora. Gospodine Hrelja, zašto niste došli? Pa gledajte, zato što je svima najavljeno unaprijed da je predsjedništvo Hrvatske stranke umirovljenika za bilo kakve dogovore ovlastilo gospodina Tomaškovića, člana predsjedništva. I mi se držimo samo tog dogovora. Drugo, mi smo jedna ozbiljna parlamentarna stranka koja ima 280 organizacijskih oblika, 268 vijećnika u Hrvatskoj i koja ima svoje procedure. Dakle, mi ne donosimo odluke na razini predsjednika, nego naše odluke sve donosi predsjedništvo i središnji odbor. A nacrt tog dogovora smo dobili jučer u jedan sat sam ga prvi put vidio. To se tako ne radi. To se tako ne radi, pogotovo se ne rade ozbiljne stvari tako. A drugo pitanje su konačni motivi. Znate, mi politiku znamo. Ja osobno sam dva puta prošao kroz rulet parlamentarnih izbora i mislim da znam kako treba se organizirati da bi izbore dobili. Dobro, na ovim zadnjim parlamentarnim izborima prošli ste loše. Umirovljenička opcija, ajmo je tako nazvat, prošla je loše iz jednostavnog razloga koliko je bilo glasova, da niste bili tako rasparcelirani, rastrgani na puno stranaka. Kažu da bi imali 5 zastupnika u Saboru, a ne vas, ne samo jednoga. Što se to događalo? Je li točno da su ove velike stranke osnivale svoje satelitske strančice umirovljeničkog predznaka kako bi vam uzeli glasova? Gospodine Togonel, mi smo
treća stranka koja je povećala broj birača u odnosu na prethodni mandat. Ali ne i zastupnika. Ali ne i zastupnika, i upravo u tome je suština izbora. Treba se organizirati da se svoje, glasove zaštiti. Mi nismo zaštitili svoje glasove. Iskoristivost naših glasova je bilo svega 13% na prošlim izborima i nije stvar u tome da li će biti 5 ili 7 stranaka. Mi procjenjujemo da naše biračko tijelo, da naši birači su u broju između 120 i 150 tisuća u Hrvatskoj. I to vam može značiti da će vam proći 5 zastupnika, može proći 3, može proći 1, ali može proći niti 1. Dakle, treba dobro poznavati izborni zakon i prema tome se pripremiti, i treba imati odgovornost prema tim biračima da njihov glas ne ode uludo, odnosno ode u prazno. Jer svaki glas koji nije iskorišten od Hrvatske stranke umirovljenika otišao je u dvije najjače opcije. Ili je otišao HDZ-u ili SDP-u po Dontovoj metodi. Dobro, ali evo sada, dakle, prilike da se ujedinite, da se stvori taj umirovljenički blok. Imate vi neke zadrške prema dijelu tih stranaka? Gledajte, prema dijelu čelnika tih stranaka, ja prema stranci kao legitimnoj organizaciji doista nemam ništa, ali prema dijelu čelnika tih stranaka imamo svojevrsnu zadršku, jer su to naši bivši članovi koji zbog ili nepoštivanja statuta ili nepoštivanja odluka su na neki način kroz raspuštanje organizacija ili suspenzije isključeni iz Hrvatske stranke umirovljenika. Oni tvrde u stvari da vi želite voditi glavnu riječ ne, u tome. Ja to nisam rekao, ja želim zaštititi glasove hrvatskih birača koji poštuju ovo što Hrvatska stranka umirovljenika u gotovo nemogućim uvjetima radi i rezultate koje je postigla za hrvatske umirovljenike, a oni se mogu mjeriti milijardama kuna. Izašli ste iz vladajuće koalicije, sad se donosi novi proračun. Bojite li se što bi se moglo dogoditi s mirovinom? Gledajte, u politici se ne može tako dirati u tako ogromno i veliko biračko tijelo, osim ako neko želi u toj situaciji nama pokloniti situaciju da dobijemo više od 20 zastupnika. Prema tome, oni koji su na vlasti će to zadnje dirnuti. Maksimum što su napravili jesu da su uveli ovaj krizni porez ili harač. Dakle, više od toga se neće usuditi dirati u pravo umirovljenika. Naravno da će umirovljenici biti oštećeni zbog toga što po tom zakonu nema usklađivanja u sljedećoj godini sa troškovima života. Ne vjerujem da će puno plaće rasti, ali troškovi života moguće da će rasti, pa će po toj osnovi umirovljenici biti oštećeni. Što će biti s dugom umirovljenicima? Vidimo kakva je situacija financijska. Mnogi koji su se odlučili za onaj model da dobiju sav novac kroz dulje vremensko razdoblje, a ne pola odmah, sad strahuju hoće li doći do tih sredstava. Mislim da strahuju nepotrebno. Dokaz da je Hrvatska stranka umirovljenika radila dobar posao i korektno odradila taj posao i vrlo sigurno za korisnike obeštećenja je i taj da je taj novac za ovu godinu spreman u umirovljeničkom fondu i nedostaje nekih 18 milijuna kuna za isplatu u 12. mjesecu, a to ne bi smio biti neki veći problem. Ono što treba učiniti u sljedeće 3 godine je da treba u fond napuniti likvidnom imovinom ili pak osigurati financiranje kroz proračun, ali tu obavezu država ne može izbjeći iz jednostavnog razloga što je potpisom izjave koje je potpisao građanin, dakle korisnik obeštećenja, i kojim se opredijelio za vrstu i visinu obeštećenja, u stvari učinio jednu izvansudsku nagodbu sa državom i tu više se nema što dokazivati. Bilo bi dovoljno da u ovršnom postupku stane na državni proračun ili krene na državni proračun. Na samom kraju ovog našeg uvodnog razgovora... Mogu biti svi sigurni da će to biti ispoštovano do kraja. Planirate li, mislite li da će doći do ujedinjenja svih umirovljeničkih opcija, stranaka, sindikata? Mi ćemo se udruživati sigurno i raditi ćemo na zajedništvu i dokaz dobre volje je naše prisustvo i na jučerašnjim i današnjim razgovorima. Ali kolege koji svi dođu na ovaj sastanak, svi članovi stranke dođu na ovaj sastanak, moraju shvatiti da voditi organizaciju sa 30 tisuća članova i 280 organizacija nije to tako jednostavno. Postoji odgovornost prema tome i postoji odgovornost prema našem biračkom tijelu. Nek se strpe, sve će to doći na svoje. Nema tu želje ko će biti lider. Želja je, odnosno jedina želja je da glasovi budu koncentrirani. Da ste vi prirodni lider?
Ne, uopće, naravno da ja vjerujem da i građani priznaju neki moj doprinos u dosadašnjem radu. Je 6 godina parlamentarnog iskustva i vođenje određenih projekata, mislim da imaju svog pozitivnog rezultata u građanstvu Hrvatske na kraju krajeva i to naš rejting dokazuje. Gospodine Hrelja, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama na uvrštenju.